Sastanak je trajao nešto kraće nego je bio planiran iz nekih mojih osobnih razloga koji su poznati javnosti. Mislim da smo najviše energije potrošili kako da ova koalicija koja praktično tehnički egzistira da što više rezultata za narednih 14 mjeseci, jer je jasno da se ona ne može ni prekomponovati, niti je moguće imati nove izbore. U tom smislu i SBB i HDZ se slažu da ćemo podržavati sve reformske zakone, da ćemo imati vrlo precizan stav kada su euroatlantske integracije i da u tom smislu ćemo zaista učiniti sve da napravimo rezultat koji građani od nas očekuju. Da li ćete se SBB i vi lično sastati sa gospodinom Bakirom i Sedbegovićem i imate li s njim kao koalicijonim partnerom o čemu razgovarati? Mislim da mi sa SDA-om imamo o čemu da razgovaramo, sa gospodinom Izetbegovićem smo previše razgovarali, ti razgovori su uvijek sa njegove strane bili neiskreni, da ta opcija više nije moguća. Znači, naša koalicija, došli smo u njoj sa SDA-om, kada su reformske stvari u pitanju gdje je neupitna, a susreti s njime apsolutno nisu potrebni. Gospodine Radončiću, možete li nam kazati ko je odgovoran zašto vijeće ministara, kao što ste sami rekli, na neki način radi u tehničkom mandatu, zašto u parlamentu vrlo često nema parlamentarne većine? Kakav je vaš stav kada je riječ o izbornom zakonu, kada je riječ ponovo o akcizama? Osnovno novinarsko pravilo je pitanje po pitanju. Ja nisam zadovoljan radom vijeća ministara osobno, iako zbog interesa ministarstva koje vodi gospodin Jusko, koje će biti ključ u evropskim integracijama, naravno, smo do sada podržavali taj rad. Vijeće ministara nema predsjedavajućeg sa koalicijonim kapacitetom, a kamoli sa kapacitetom da nešto napravi sa opozicijom ili ljudima iz Republike Srpske. Mislim da je najveća odgovornost što vijeće ministar ima manje predloženih zakona nego sam klub SBB ili SDP, na gospodinu Zvijeća. Ko je odgovoran zašto parlamentarna većina ne funkcioniše? Da li se može reći da je odgovornost prije svega na Bakiru Izetbegoviću jer ne kontroliše određene dijelove svoje stranke i što je došlo do određenog rasipanja stranke? Ne bih ja gospodina Izetbegovića držao jedinim krivcem za situaciju u državnom parlamentu. Činjenica da je SDA ušla sa jednim brojem državnih poslanika, danas je radi sa drugim, svakako otežava rad koalicije, ali stanje u zemlji je mnogo komplikovanije od toga da ga adresiramo na samo Izetbegovića. Izborni zakon? Kraj mjeseca bi se mogla naći inicijativa za smjenu savjeta ministra u predsjedničkom domu. Pa vidjet ćemo prvo koji je inicijator, koje predlaže. Moja procjena, da budem vrlo direktan, je da vijeće ministara vjerovatno može izgubiti podršku predstavničkog doma, ali da smjena neće biti moguća na Domu naroda, ali i to će im biti poruka da parlamentarna većina nije zadovoljna njihovim radom. Da li će SBB podržati HDZ u prijedlogu izbornog zakona u predstavničkom domu? Ja taj zakon još nisam vidio, kao ni SDA-ov. Kada to dođe, mi ćemo se izjašnjavati. Moramo vrlo studiozno analizirati, moram čuti eksperte kakav je gospodin Arnaut da bih mogao da ozbiljno odgovorim na vaše pitanje. Velika bura u javnosti se digla nakon zadnje sjednice zajedničke komisije za nadzor nad radom obavještajno-bezbjednosne agencije. 25. je sastanak sa izvršnim odborom i zajedničke komisije i rukovodstva. Kakav je vaš stav, šta se to dešava u obi i da li su zahtjevi za smjenu predsjedavajućeg ove komisije validni ili je riječ o političkoj igri? Prvo, ja sam član te komisije i mi smo mjesecima krili od javnosti da imamo ozbiljan personalni sukob u vrhu menadžmenta obavještajne službe. Pred nama na komisiji se vidjelo da gospodin direktor, njegov zamjenik i generalni inspektor, a sva su trojica iz tri različita naroda, čak profesionalno ne komuniciraju. Kada jedna obavještajna služba državnog nivoa pukne na personalnom, a kamoli na nacionalnom nivou, mi imamo veliki, veliki problem. Priča da li će biti smijenjen gospodin Špirić kao predsjednik komisije je irelevantna, jer komisija radi svoj posao.
i mislim da je mnogo važnije da otvorimo pitanje o stanju unutar obaveštajne službe, devijacijama koje postoje u toj službi, ja te devijacije već godinama osjećam ili godinu dana na svojoj koži, nego da li će neko biti predsjednik komisije ili neće. Jer i da ne bude, komisija mora tog dana kada tu budu gospodin Zvizdić i njegova dva zamjenika i mi i menadžment otvoriti konkretne stvari koje se dešavaju u toj službi, a koje ne smiju biti posao te službe. Vi možete biti tjelohranitelj, lični tjelohranitelj gospodina Bakira Izetbegovića, ali ne možete onda kao direktor OSE postati tjelohranitelj lične Bakirove politike. Suština je toga. Gospodine Radović, šta li ste eventualno, možda evo s gospodinom Čovićem pričali, još ne imamo potvrdu vezano za prijedlog Njemačke o građanskom uređenju Bosne i Hercegovine, kojim se navodno opet Hrvatska protivi? Ne znam za taj prijedlog, vjerovatno bih znao da on postoji u jednoj ozbiljnoj formi, tako da nismo razgovarali. Da li ste slučajno razgovarali o javnom radu televizijskim sa izvestiteljem da je HNS uputio svoj prijedlog u Damjanu? Nismo, znači. Možda još samo kratko, osim da li se zaključite u sadržajnom dokumentu koji je potpisao gospodin Špirić, zaista usaglašen je sjednici komisije? Ja ću vam pokazati jednu skandaloznu stvar. Uzmite, da ću vam rezumirati. Ovo je današnji Facebook profil Amele Šejković Mehmedović. Supruge direktor obaveštajne službe. Kada dostav se kaže, odbranu Špirića su se uključili pojedine medije pod kontrolom Fahrudina Radončića, predsjednika SDP-a, što razotkriva strukturu koja nas, koji narušite kredibilitet i funkcionalnost OSE. I onda vrlo dramatična rečenica, čime bi se obstruirale i brojne istrage u kojima učestvuju službenici ove agencije. Kako supruge direktora obaveštajne službe može znati za istrage i šta bi se dogodilo? Radi se o citatu iz tog teksta. Šta bi se dogodilo da supruga direktora CIA komentariše rad predsjednika komisije u Senatu ili Kongresu za nadzor rada OSE? Ljudi, suština je mnogo važnija. Ja uopšte ne znam ni hoće li glasati da gospodin Špirić ostane predsjednik komisije. Ali ovo je suština, a ne hoće li Špirić biti predsjednik komisije. Molim? Da li se oni stanovi usaglašeni? Koji je sadržan dokument koji je potpisao? Malo je to ćemo, ne znam na koje stavove mislite. Objavljeno su medijima. Ne znam. Ja sam čovjek koji poštuje certifikat pristupu tajno i vrlo tajno podacima i ne mogu ništa komentarisati što nije izvorni papir i što se ne dešava na sjednici. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam puno. Nema ti uvijete moj buket. No, izvin, pa. Hej, ajde, ajde.